Od 2005. godine sadržaj arheološkog parka u Budinjaku obogaćen je događanjem pod nazivom Tisućljeća kulinarstva. Događanje se sastoji od 4 radionice, pretpovijesne, rimske, srednjovjekovne i tradicijske kuhinje. Ovaj kulturno-turistički program osmišljen je radi popularizacije arheološkog parka na području grada Samobora, te iz želje da se posjetiteljima pruži prilika aktivnog sudjelovanja u izvođenju programa. Temeljna ideja ovih radionica bila je omogućiti cjelovit pogled na prošlost, u kome se s jednakom pažnjom vrednuju kulinarski običaji različitih vremenskih razdoblja. Danas ćemo vidjeti kako je mogla izgledati priprema srednjovjekovne hrane krajem 14. stoljeća. Plemići iz utvrđenog grada Zichelberga ili Žumberka u srcu Žumberačkoga gorja odlučili su dan provesti u prirodi, lovu i šetnji zajedno sa svojim gostima. Dok oni uživaju, njihovi kuhari u plemičkom taboru pripremaju jelovnik u 3 slijeda kako bi se uvaženo plemstvo moglo ukusno okrijepiti nakon dana provedenog u prirodi. Glavni je kuhar odlučio pripremiti mješavinu talijanske i francuske kuhinje. Prepisao je recepte iz 2 vrlo modernih kuharica s plemičkih dvorova u Toskani i Parizu. Odlučio je da će danas za predjelo pripremiti francusku juhu od bademova mlijeka, za glavno jelo toskansku piletinu u umaku od verđusa, a kao desert med kuhan s orasima, bademima i lješnjacima, također pripremljen na toskanski način. Piće koje će pritom poslužiti bit će hipokras, začinjeno i zaslađeno vino prema francuskom receptu. U kuharicama su recepti često bili zapisani bez preciznih količina sastojaka ili dužine i temperature kuhanja. No poznavajući umješnost kuhara, smatra se da su te kuharice bile pisane za plemstvo i knjižnice, kao katalog recepata, a ne za kuhare koji su ih i onako znali na pamet. Njima su služile kao podsjetnik prilikom kuhanja. Izgled kuhinje u srednjem vijeku ovisio je o materijalnim prilikama. On se kretao od lonca iznad vatre pa do složenijih konstrukcija s kotlovima i tavama. Kotlovi bi se koristili za kaše i variva, a tave za jaja i slična brza pečenja. Kuhinski pribor je najčešće bio od keramike i drvenih posuda i tanjura, s tek nekoliko žlica i nožem. Prije nego se započne s kuhanjem jela, prvo će se pripremiti piće, jer se začini moraju duže vrijeme natapati u vinu. Hipokras ili vinum hipokratikum začinjeno je vino tako nazvano prema slavnom grčkom liječniku Hipokratu. Kuhari će uzeti med ili šećer te će ga umiješati u vino. Dodat će malo cimeta, malo džumbira, malo galangala i sve dobro promiješati. Prekrit će i ostaviti da počiva nekoliko sati uz povremeno miješanje. Prvo jelo koje će se pripremiti juha je od bademova mlijeka. Životinsko mlijeko nije ostajalo dugo svježe, stoga kuhari nisu često koristili životinska mlijeka, a mnoge su kuharice savjetovale da se ono koristi samo ako kuhar ima kravu ili ovcu na raspolaganju za mužnju, kako bi dobio najsvježije mlijeko. Stoga je bademovo mlijeko bilo vrlo često u uporabi, jer je prirodno punomasno i može se napraviti svježe, bez obzira na okolnosti i količinu. Također se lako i čuvalo. Od njega se mogao raditi i maslac. Zanimljivo je da se ovo mlijeko moglo jesti na dane posta, za razliku od životinskog mlijeka. U kipuću vodu kuhari će staviti očišćeni luk i kuhati 20 minuta. Izvadit će luk i vodu maknuti s vatre. U međuvremenu će popariti bademe nekoliko trenutaka i odsjediti ih, staviti u hladnu vodu da se ohlade i oljuštiti od kože. Osušit će bademe i usitniti ih u tucaniku.
Postepeno će dodati vode u kojoj se kuhao luk. Ako je vode od luka ostalo premalo, nadoknadit će toplom vodom. Treba dobiti jednoličnu bijelu tekućinu. Kroz pamučnu tkaninu procijedit će tu tekućinu u drugu stijelu, stišćući čvrsto da bi se dobilo što više bademova mlijeka. Narezat će još luka i zapržiti ga na maslacu dok ne poprimi zlatnu boju. Dodat će soli. Bademovo mlijeko zagrijat će dok ne zakipi i maknuti s vatre. U juhu će staviti još malo luka, a kasnije će se juha preliti preko krišaka kruha prije posluživanja. Ako bi se radilo bademovo mlijeko za bolesnike, ne bi se stavljao nijedan luk i umjesto vlaženja badema s vodom od luka, oni bi se močili u čistoj mlakoj vodi. Ne bi se dodavalo soli, već šećera, i to obilno. Nakon juhe od bademova mlijeka, kuhari pripremaju glavno jelo, piletinu u umaku od verđusa. No prije svega, što je to verđus? Verđus je poznati umak od nedozrela grožđa. Dobiva se tako da se grožđe zdrobi, doda mu se vode, a posuda u kojoj se nalazi prekrije pamučnom tkaninom tako da ne upadnu kukci. Ostavlja se na toplome mjestu 4 dana da fermentira. Procijedi se i istisne sok iz plodova. Procijedi se i po drugi put i stavi se u bocu i dobro začepi. Koristi se kao kiseli dodatak jelima umjesto octa. Rasječeno pile kuhari će začiniti solju i paprom. Zatim će svinjsku masnoću nasjeći na kockice i otopiti je na slaboj vatri. Ako nema svježe svinjske masnoće, dobra je i svinjska mast. Na to će dodati piletinu i narezani luk, te zapržiti sa svih strana dok ne dobije zlačanu boju, pazeći da ne zagori. Potom će dodati vodu i čekati da zakipi, a onda dodati prvi dio verđusa sa začinima, šafranom, džumbirom, cimetom i muškatnim oraščićem. Smanjit će vatru i kuhati dok pile nije gotovo, odnosno dok se meso ne počne odvajati od kostiju. Kad je spremno za posluživanje, ostatak verđusa pomiješat će sa žumanjcima i staviti kuhati na slabiju vatru. U trenutku kad zakipi, dodat će umak piletini koja ne smije biti na vatri. Moraju dobro miješati jer se umak mora zgusnuti i sljubiti s piletinom. Ukoliko nije tako, svakako treba vratiti lonac na najslabiju vatru dok se ne zgusne do kraja. Posljednje jelo je slastica, med kuhan s orasima, bademima i lješnjacima, blago začinjen. Ova slastica zove se nukato. Kuhari će pripremiti mješavinu krupno nasjeckanih badema, lješnjaka i oraha. Mješavini će biti dodana po jedna žličica začina, cimeta, džumbira, papra i klinčića. U tavi će kuhati med i kada zakipi dodati mješavinu. Stalno će je miješati na slaboj vatri, pazeći da plodovi ne zagore, jer će postati gorki. Gotovu slasticu raširit će podjednako na ravnu površinu u podjednako debelom sloju uz pomoć presječenog limuna. Po površini će posipati ostatak začina te će nožem narezati smjesu na jednake ploške. Nukato se mora potpuno ohladiti prije posluživanja. Na samome kraju ostaje im procijediti hipokras, kako začini ne bi smetali piću. Ako posjeduju posebni filtar od tkanine zvan Hipokratov lijevak, hipokras mogu procijediti kroz njega, ali dobra je i obična tkanina koja će zadržati ostatke začina. Potom će piće preliti u čup i tada je spremno za posluživanje. Točno na vrijeme kuhari su završili sa svojim poslom i uredili stol. Uvaženo plemstvo završilo je sa svojom zabavom i bilo je spremno okrijepiti se.
vraćaju se u svoj tabor. Kuhari i kuharski pomoćnici toče im hipokras i u slijedovima poslužuju jela. Gospodar Žumberka zadovoljan je, a zadovoljni su i njegovi gosti. Svi hvale umješnost kuhara i uporabu brojnih začina koje osjete u jelu, a za koje znaju da su iznimno skupi, s čime je njegovo gospodstvo pokazalo istančan ukus, ali i da može dobro platiti za užitak svojih gostiju i sebe samoga. Nakon što su se dobro najeli juhe od bademova mlijeka i piletine u umaku od verđusa, predahnuli su uz hipokras i veseli razgovor. Kuhari su potom poslužili slatki desert nukato, koji je oduševio gospodara i goste, a ugodno druženje nastavilo se do dugo u noć.